Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan rođendan Renati Dundović. Renata Dundović, sve najbolje vam želim povodom današnjeg dana, povodom rođendana. Uživajte, neka vas veselje, radost i sreća prati. Danas je vaš dan, vaš rođendan, budite veseli, sretni, radosni. Eto, rođendan se jednom slavi, stoga neka bude najveseliji. Draga Renata, od srca još jednom, iskrene čestitke i sve najbolje vam želim za današnji dan, za vaš rođendan. Uživajte i neka vam se sve lijepo ostvari. To vam želim ja, Mario, iz ovog mojeg naselja Lučice, gdje živim, pored glavnog grada u Gorskom Kotaru, grada Delnica. Evo, ova snježna razglednica iza mene upotpunjuje ovu rođendansku čestitku. Stoga neka bude vam još jednom od srca sretan rođendan, sve najbolje i iskrene čestitke prenosim i od svoga prijatelja Slavena Gašparca, kojeg trenutno ovdje nema. I u njegovo ime želim sve najbolje vama, draga Renata. Živjeli i lijepi pozdrav i sretno.